na hrvatska naselja i postrojbe na području Zenice, Viteza, Busovače i drugdje. Istodobno stižu vijesti o silovitom srpskom napadu prema Konjicu. Uprkos potpisu Alije Izetbegovića o prekidu neprijateljstava, muslimanske snage nastavljaju brutalne napade na sve što je hrvatsko u Herceg Bosni. Najdramatičnije stanje svakako je u Zenici. Jutros rano započeo sveopći napad na zgradu zapovjedništva HVO u Zenici, a potom je i zapaljena. Zapaljen je i hrvatski dom kao i katolička crkva u Podbrežju. Hapse se civili, a žene i djeca se protjeruju. U tijeku je napad na hrvatsko selo Čajdaš i Strajane. Ako u kratkom vremenu snage UNPROFOR-a ne pomognu u evakuaciji civila i ne blokiraju prilaz Čajdašu, selu nastanjenom Hrvatima, javljaju nam iz Viteza, može se dogoditi najgore. U opasnosti je oko 20.000 Hrvata. Srednje Bosne javljaju da su muslimani etnički očistili Zenicu i da povlače ljudstvo sa crte prema četnicima iz Žepča i Bugojna, te ih upućuju na Busovaču i Vitez. Svoje topništvo, umjesto na četničke crte, usmjerili su na hrvatske prostore. Travnik je blokiran od strane muslimanskih snaga. Ulaz i izlaz iz grada se ne dopušta. Razoružavaju se pripadnici HVO-a. Napadaju se hrvatska sela i u Vitezu, a snajperisti tuku civile po gradu. Danas se napada i grad Busovača. U ovim općinama do sada je poginulo 37 pripadnika HVO-a, a brojka nije konačna. U općini Konjic, točnije u Hrvatskoj Neretvici, branitelji HVO-a izdržavaju žestoke napade muslimanskih snaga koje su 10 puta brojnije. Hrvatsko selo Trusina potpuno je spaljeno, a muslimanske postrojbe izvršile su nezapamćen masakr na 22 ljudi, pretežito civila. Iz Ureda za informiranje Odjela obrane Hrvatske zajednice Herceg Bosna večera su priopćili da nakon što je Sefer Halilović izručio Srebrenicu Ratku Mladiću i njegov suradnik Arif Pašalić može biti zadovoljan, izazavši sukobe u Hercegovini. I Halilović i Pašalić cilj je da Srbe izvedu na lijevu obalu Neretve. Srbi već nadiru prema Tarčinu i pitanje je samo vremena kada će ući u Konjic. U muslimanskoj brigadi Neretva u Jablanici dr. Safet Čibo, Halilovićev povjerenik, dobio je zadatak da sruši Jablaničku branu. Odjel obrane upozorava muslimanske vojnike da je projekt Velike Srbije pred ostvarenjem zahvaljujući izdajnicima u muslimanskim postrojbama. Čistite sami svoje redove i pridružite nam se. Mi nećemo u novu Jugoslaviju, zaključuje se u Uredu za informiranje Odjela obrane Hrvatske zajednice Herceg Bosna. Danas je u Mostaru boravio i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Ejub Ganić, koji je došao s namjerom da razgovara o smirivanju odnosa između muslimana i Hrvata. Očito i sam je spreman da jedno priča, a drugo radi. Sastanak je prekinut nakon što mu je predstojnik za obranu Hrvatske zajednice Herceg Bosna Bruno Stojić podnio žalosan bilten o današnjem općem muslimanskom napadu na hrvatske postrojbe, ljude i prostore, gdje je samo u posljednjih nekoliko dana života izgubilo na desetine Hrvata.